HRT Radio Pula. Slušate podcast. Razvojni kod Tatjane Kaštelan. Došle poštovane slušateljice, evo nas u još jednoj emisiji. Jako mi je drago i izuzetna čast. Ključne riječi danas su zlatna ribica. Kad je riječ o zlatu, to je već prva asocijacija, nešto izuzetno vrijedno i važno. A kada je riječ o ribici, to je uvijek nekako neuhvatljivo, ali ribica nam uvijek ispunjava želje. To su nekako prve riječi, prve asocijacije, a meni je jako drago, uzbuđena sam, sa mnom su Jasna Vekić, ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Pula, i Mirej Barbić, dopredsjednica Gradskog društva Crvenog križa Pula. Dobro mi došle, dragi gošće, drago mi je što ste ovdje s nama. Dobar dan. Hvala što si nas pozvala, dobar dan, i uvijek smo rado tvoji gosti, Tatjana. I uvijek dolazite s lijepim vijestima. Ono o čemu ćemo danas razgovarati je nego jak rezime, jake akcije koje je doista urodila plodom. Nije ni slučajno što je sad prosinac i ovakvo je ozračje. Riječ je o stipendiranju naših mladih učenika. Ja sam čula, a vi ćete mi sada reći, da je poprilično stipendija prikupljeno i da će puno mladih ljudi biti itekako zahvalno što će moći sigurno zakoračiti dalje. Mm-hmm. Dakle, kako stojimo? Ključne riječi su zlatna ribica, a poslije ćemo mi, jer priča se dosta razvila, i zlatna kora i nagrade, i inovacije. Hoćeš ti, Mirej, ili ću ja? Mirej, ili Jasna? Ja ću započet, pa će me kolegica nadopuniti, mm-hmm, u nekom trenutku. Evo, 10. prosinca prošle godine, dakle godinu dana, da smo pokrenuli zlatnu ribicu. Zlatna ribica je postala jedan, ja bih slobodno mogla reći, brand novi. Zašto to govorim? Zato što smo krenuli smo onako poprilično skromno prije godinu dana, nakon nepunih godinu dana od pretprošle godine kad smo počeli suradnju sa sveučilištem Jurje Dobrila i zapravo sa profesorom Maričićem. Gradsko društvo, on je prepoznao kao gradsko društvo kao svog partnera u humanom djelovanju, u socijalnim inovacijama i tako dalje, i krenuli smo sa prvim ljetnim kampom 3D tehnologije 2022. gdje se razvila jedna ideja, jedne socijalne inovacije s kojom je on otišao u Nürnberg na sajam inovacija i dobio zlatnu medalju, i tu je krenula priča da moramo tu zlatnu medalju pretvoriti u nešto malo vrijednije, a ne samo zahvalnicu na zidu. Evo, samo podsjetnik. Uh-huh. Otvorili smo humanitarnu akciju za koju smo prijavili, pa ako prikupimo 2-3 stipendije, hvala Bogu. Od 2-3 djece ćemo malo involvirati u humani rad, u rad sveučilišta, potaknuti ih za daljnje obrazovanje, kad ih priključimo sebi u organizaciju. Uh-huh. Zlatna ribica je čitavo ovo vrijeme radila i stvarala, ne samo kroz donacije i pristup donatorima i možda nekakvu poruku donatorima, nego je kroz još jednu aktivnost, a to je Zlatna kora, to je izložba koja govori o predrasudama prema ožiljcima. Zove se Zlatna kora za zlatnu ribicu, jer sve ono što na izložbama prikupimo ide u fond Zlatne ribice. Mm-hmm. Tako da u ovom trenutku Zlatna kora izložba je otvorena u Guvernerovoj palači u Rijeci. To je bio jedan svojevrsni nastavak. Na ovom kampu ove godine, ljetnom kampu 3D tehnologije i odgoja za humanost, pokušamo spojiti znanost i humanost, mm-hmm, smo isporučili još jedan proizvod koji je uslijed na kraju izložbe donio jedan studentski rad jedne studentice Le, profesora Maričića, koja je cijelu tu našu priču zaokružila, i sa time smo otišli svi zajedno u Nürnberg i ove godine ponovo dobili zlatnu medalju. Čestitam vam.
I sada se nalazimo u coworkingu na završnoj konferenciji gdje smo htjeli naše mlade stipendiste, mi kao panelisti s druge strane, malo čuti i vidjeti što oni sve misle o našoj zajednici, o poboljšanju struktura u zajednici, o možda nekakvim inovacijama, njih uključiti u inovacije, malo s njima porazgovarati, a nakon toga predstavljanje svih naših rezultata tijekom posljednje, ajmo reći, posljednjih godinu dana. Evo. Godina dana. Da. A puno koliko se toga, dogodilo. Jako puno, jako puno. Ali doista... Na Skupštini Crvenog križa u prošle godine smo otvorili prvi put izložbu. Da, ove godine, točno mi Rej govori. Znači, mi smo u 12. mjesecu pokrenuli akciju. Što se sjećam? Da, u 5. mjesecu ove godine, dakle nakon pola godine, nakon pola godine smo imali svečanu godišnju skupštinu Crvenog križa na kojoj smo zapravo tu ideju naše sada već kolegice, koja je kolegica Zlatne ribice, a to je Kristina Iveković, potaknuti njenom idejom, razvili smo tu priču oko izložbe i zapravo se to pokazalo na godišnjoj skupštini. Toj izložbi je pristupilo preko 150 ljudi, je bilo posjetitelja, dobili smo poziv za izložbu u Delnice, iz Delnica sad u Rijeku, iz Rijeke seli u Labin na svečanu skupštinu Crvenog križa, svi kolege žele to prikazati i mislim da je, mislim, a možda bi dala riječ Mirej sada, mislim da je cijeli spektar svega što smo odradili i cijeli sulkus ovih rezultata zapravo u čistom entuzijazmu nekolicine ljudi. Evo ja bih, neka moja dopredsjednica, predsjednica nam je na putu, ovim putem ona svih pozdravlja. Ali i mi nju pozdravljamo. Ali evo tu je dopredsjednica koja je zapravo povjerenica Zlatne ribice, koja je s nama od početka sa mnom i profesorom i koja je zapravo gradila ovu priču zajedno s nama. Naravno. Mirej. A dobar dan svima. Ja bih se nastavila na ove prekrasne Jasnine riječi o entuzijazmu, jer to je doista bila naša misao vodilja, ali rekla bih iskreno spontana misao vodilja. Nismo znali u šta će se ova naša ribica pretvoriti, jer ona polako ide možda do nekog pešekana ili možda bolje rečeno nekog prekrasnog dupina, pošto nam je draži od morskog psa. Ali mislim da je naš entuzijazam i entuzijazam na koji smo nalazili putem od svih ljudi koji su nam pomogli i u promociji i zahvaliti svim donatorima, naravno prije svega Svenu i Jasni kao idejnim pokretačima, ali nakon toga i Kristini Iveković koja se pridružila nama sa svojom idejom otkrivanja ožiljaka, bilo fizičkih, bilo psihičkih, u kojem god obliku ih svatko od nas nosi, zajedno sa prekrasnom ekipom njenih kolega Jakovom, Marinom i Katarinom, koji su bili jako hrabri i fotografirali svoje ožiljke. Normalno tu su i Daniel i Marijana koji su učinili te fotografije prekrasnima, da se omogućila izložba koja i dalje skuplja stipendije za naše učenike, odnosno naše male ribice. Nitko od svih ovih ljudi nije tražio ništa za sebe, to je doslovno čisti entuzijazam, a to je ono što možda vidimo da pomalo fali u društvu. Ne mislim reći da nema entuzijasta, ima ih sigurno, samo su možda danas oni nekako malo prikriveni. Pa mi ih želimo ovim putem motivirati da nam oni sami kažu kako možemo doprijeti do njih, šta možemo napraviti da svi zajedno postanemo vidljiviji i doprinosimo ovom društvu, jer evo Jasna uvijek kaže da je ideja i cilj i želja da omogućimo ljudima da postanu budući studenti sveučilišta Jurija Dobrile i budući volonteri Crvenog križa, ali ne samo to, nego budući naši empatični građani koji će možda jednog dana evo, voditi ovaj grad i ovo društvo. Ma ja nekako kao neko ko stoji, ko predstavlja organizaciju Crvenog križa, ja imam moje ljude u organizaciji koji su zaista križaši i profesionalce i volontere i zbilja. Ja sam neizmjerno sretna što radim u takvom okruženju, jer me to hrani i dušu i mentalno i kako god hoćete.
Jako puno pomažemo ljudima u onim čistim egzistencijalnim pitanjima i preživljavanju, ali ono što je nužno nas kao organizacija, ovo što je dopredsjednica rekla, da zapravo smo mi ti koji svojim primjerom moramo pokazati mladim ljudima, odnosno misija Crvenog križa, mene kao ravnatelja je negdje, i to ponavljam i to ću ponavljati dok god tu budem netko ko je u toj ulozi, jel, da predvodim tu ekipicu. Misija je da mi mlade ljude koji će sutra biti, što kaže Mirej, nosioci našeg društva, zaista naučimo da tamo neki kamenčić u nekoj tuđoj cipeli zbilja žulja, i da moraju znati da bez obzira u kojem su oni stanju, možda su psihički, fizički i svakako mentalno jako dobro, ali moraju znati da moraju, bilo bi lijepo da mogu pogledati oko sebe i vidjeti da postoje oni kojima stvarno treba ruka. Jer mi smo svi samo ljudi i mi nikad ne znamo kad će se dogoditi trenutak da možemo poskliznuti i da nam treba podrška. Mi smo svi jedno. Kad naučimo i shvatimo da smo svi ovdje na ovoj planeti jedno, bit će nam puno jednostavnije i lakše živjeti. Život je zapravo jednostavan. Mislim da se negdje u cijelom ovom šušuru 21. stoljeća izgubilo ono najosnovnije, a to je zahvalnost. Za sve ovo što imamo, zapravo ključ je zahvalnost, da nismo fokusirani na to vanjsko i materijalno, jer nemamo ovo, ono i ono treće, nego da se fokusiramo na sve ono što imamo zapravo. Jako lijepo rečeno. Što reći nakon toga? To je u stvari suština svega. Dakle, da. Zahvalnost i taj volonterizam i taj entuzijazam i evo akcije koje će doprinijeti mladima, ostanku mladih u našoj Hrvatskoj, odnosno županiji, čuvanju empatičnosti, humanosti i zahvalnosti. Ma, ja nekako kad, mislim sad možda smo malo otišli s teme, ali mene sad na to ponukalo jer postoji izvjesna, znamo svi, problematika u zajednici sa poslodavci i mogućnost zapošljavanja djelatnika. Ne postoje ljudi koji bi htjeli raditi, koji hoće raditi, ima ih jako puno koji su otišli vani i tako. Mm-hmm. Mladi ljudi danas imaju nekakav drugi stav u pogledu posla. Ono, malo prije smo razgovarali, mislim, treba započeti sa nekakvom plaćom, sa nekakvim uvjetima, apsolutno ne žele pristupiti ničemu, da daju neki svoj doprinos nečemu, da od tuda krenu, da uvijek, mislim, moramo te vrijednosti nekako mm-hmm. presložiti, ja bih rekla, jer su stvarno otišle u, po mom sudu, u nekom krivom smjeru. Možda su polako i pod navodnicima ishlapile, treba im stvoriti radne navike. Zato smo krenuli s tim mladima i s ljudima mm-hmm. koji će sutra biti dio zajednice, koji će nositi društvo kao gospodarstvenik, privatni poduzetnik, učitelj, ne znam što god, whatever, nije bitno. Mm-hmm. Sigurno da trebamo čuti njih. 21. stoljeće, mi koji smo, ajmo reći, prešli 50. godine, mi smo živjeli u jednom drugom sustavu, u drugim uvjerenjima, i to je ugrađeno u nas i sva sreća, i ja sam sretna zbog toga, ali upravo zato što je ova tehnologija i sve ovo stavilo taj jedan touch na taj, u tom smislu, napredak, na to ja hoću, ja želim, ja ovo, mora ono, izgubila se ta suština, ja mislim. Mm-hmm. I to je ono nešto na čemu svi zajedno moramo raditi. Ne samo mi kroz Zlatnu ribicu, nego apsolutno zajednica kao zajednica. Mm-hmm. Jer ti ljudi moraju shvatiti da je, mislim, veća vrijednost je ostati u svojoj zajednici i napraviti tu dobro društvo, nego otići sa svog terena, od svojih obitelji, od svojih prijatelja, negdje drugdje graditi. Mislim, Puno je teže. Jasno. Moramo jednostavno te neke krize koje su se sad pojavile na neki način prevazići. Mirej? A kad je Jasna prije pričala o zahvalnosti, ja bih se stvarno ovim putem još jednom zahvalila našem profesoru Svenu Maričiću i njegovom postignuću zlatne medalje prošle godine u Nürnbergu, od čega je sve i počelo. Jer da toga nije bilo, ne bi danas bilo ni ribice. Uh-huh. I onda normalno dalje se zahvaliti Jasni i svim divnim ljudima oko nas koji su pomogli, prije svega sponzorima.
onima koji su platili, donatorima koji su platili stipendije u onom prvom dijelu Zlatne ribice. Isto tako, kroz izložbu se skupilo još nekoliko stipendija. Dakle, treba zahvaliti ne samo autorima izložbe, nego svim onima koji su donirali, koji su pogledali izložbu. Ljudima koji su se uključili u opću priču. Na ovaj ili onaj način. Imali smo jedan specifičan slučaj da je obitelj jednog čovjeka odlučila pri kraju zatvaranja Zlatne ribice umjesto cvijeća donirati za Zlatnu ribicu. Njima smo neizmjerno zahvalni jer su pokazali još jednu ekstra empatičnost. Obavijest o smrti je išla na način da se mole da se uplati na humanitarnu akciju Zlatna ribica. Tako da, mislim, ono, to je bilo, to je bio presedan, to se još nije bilo dogodilo. To nas isto jako, jako dirnulo. Tako da, evo, nastavili bi ovo što je jasno sad nedavno pričala, da bi nešto dobio u životu, nešto moraš i dati. Ali malo se to krenulo, prvo biš uzeo, pa biš onda dao. Ne, treba prvo nešto dati da biš dobio. Ja se nadam da svi ovi ljudi koji su dobrog srca dali i pomogli u ovoj akciji, da će sigurno nešto dobiti, ako ništa drugo, zadovoljstvo da se učinio nešto dobro. Da. Jer to je predivan osjećaj. To nam je onako cilj. Evo, to je cilj, naravno. Znači, Zlatna ribica, i ne samo jedna, nego puno zlatnih ribica, jato zlatnih ribica, i onda se u moru sve sjaji. Svaka vam čast. Doista gradite jedno lijepo jato. Ma ja mislim da je ribica tek počela svoj nekakav put i mislim da osim izložbe bit će tu još toga i dobrih inicijativa. Znate, ja sam sigurna i već sam naučila više puta kroz 19 godina sam u ovoj neprofitnoj organizaciji, 10 godina kao nekakav čelni čovjek koji vodi priču. Uvjerena sam da jako društvo je ono društvo koje ima jak civilni sektor. I zapravo mi moramo građanske inicijative podupirati, činiti ovo društvo boljim, znači svi zajedno doprinositi nekim malim koracima, malim akcijama stvarati bolje društvo. Mislim da je ovo nekakav put. Mi smo nekako okupili te nekakve ribice koje su, ajmo tako reći, entuzijasti, koje imaju veliko srce i koje žele vidjeti malo ljepše društvo oko sebe, malo sretnije, vedrije, sa inovativnost, kreativno, evo, to nam treba, samo to. Ja se duboko nadam da ćemo i dalje nastaviti suradnju sa našim kolegom, volonterom, profesorom, sve što god je naš Sven. Sven je zbilja jedna dobra guralica. Pčelica i pčelica radilica i onako postoje baš dio križa zajedno sa mnom i Smirej i Kristina isto tako, moje cure koje su obje ručke prihvatile ovu priču i guranje svega, ima tu dosta posla i svega administracije, ali niko ništa ne kaže, samo se radi. Neke stvari se valja potruditi. Da, malo se valja potruditi, eto. A završnu riječ sad trenutačno ću dati našoj Mirej. Pa ja bih završila sa jednim vicem, ako se to može, nadam se da može. Može. Dakle, mali Perica je ulovio zlatnu ribicu i ona njemu kaže: pusti me, ispunit ću ti jednu želju. A on govori: samo jednu? Pa svi drugi ispunjavaju tri. Ona kaže: da, ja ispunjavam samo jednu. Perica malo razmisli i kaže: u redu, omogući mi da ulovim ribicu koja ispunjava tri želje. Pa mi smo tako isto možda poželjeli da ispuni tri želje, ali nama je Zlatna ribica donijela stipendije. Ja se nadam stvarno da će nam i buduće biti tako darežljiva, darovati puno, puno, puno novih stipendija za naše drage korisnike. Hvala ti, Mireja. Svaka čast, jako lijepo. I ja za kraj bih rekla, uvijek nekako se sjetim onih koji... Jako je puno onih koji ostaju anonimni, s pravom, i naravno to je u redu, pravo, a jedna velika hvala ide upravo njima. Da, pa znate kako, filantropija i dobročinstvo se očituje u tišini. Absolutno. Zapravo, eto. Evo, sad sam se naježila. Hvala vam najljepša. Hvala tebi na pozivu. Čujemo se. Pozdrav svim slušateljima. Lijep pozdrav. Razvojni kod Tatjane Kaštelan. Evo,
danas u emisiji Razvojni kod. Poštovane slušateljice i slušatelji, pričamo o velikim stvarima, velikim projektima, zlatnim projektima. Kad je zlatna ribica u pitanju, nema kraja, jer ona ispunjava sve želje. Ako su one usmjerene mladima, onda još više dobivaju na vrijednosti, i dobili su jer su podijeljene stipendije. Kristina Iveković, Sven Maričić, kao što sam već najavila, izvanredni profesor, odnosno profesor našeg sveučilišta Jurija Dobrile, i Kristina Iveković, nositeljica projekta Zlatna kora, dobro mi došli u emisiju. Jako mi je drago što ste s nama. Hvala puno, Tatjana, što si nas zvala i ugostila. I ti si naša zlatna ribica, tako da hvala, uvijek volim doći ovdje kod vas. Pozdrav svima. Kao što sam rekla, stipendije, mladi, učenici, budući studenti, Svene, nekoliko riječi za zagrijavanje. Naravno, temperatura zraka danas u našem gradu. Jako dobra. To je moj dio. Nakon primanja kod gradonačelnika i kod župana, moramo se zahvaliti i gradu Puli i županiji Istarskoj na lijepom prijemu. Stvarno je bilo divno čuti riječi koje su i nas isto tako ohrabrile. Evo, kao što znate, mi smo podijelili 14 plus 6 stipendija, ali dobili smo još jednu stipendiju zahvaljujući nesebičnoj gesti koja je onda otišla u prave ruke, o čemu će nešto kasnije reći i Kristina. Nama je sjajno da smo upravo ovdje kod vas u Razvojnom kodu imali jednu od prvih najava. Tada smo bili gostovali i predsjednica Gradskog društva Crvenog križa, gospođa Jasna, a malo nakon toga i isto tako i gospođa Mirej Barbić, koja je s nama. I imali smo tu najavu sa nekakvom mišlju da možemo skupiti možda jednu ili dvije stipendije. Sjećamo se nakon osvojene zlatne medalje, gdje smo moj tadašnji asistent, kolega Ivan Veljović i ja iz Nimberga vratili se sa prvim zlatom. Razmišljanje išlo u smislu što možemo napraviti i što ta nagrada na velikoj međunarodnoj razini može učiniti za promjenu. Pa evo, promjene su došle sa današnjim danom i to je nešto što nas čini sretnim, boljim, motiviranijim, a vjerujem i vaše slušatelje i slušateljice koji su upravo sada s nama. Dakle, jedna velika nagrada, Nürnberg, je nagrada koja nije samo uokvirena, recimo to tako, nego je, grubo reći, materializirana, nego je jednostavno dobila na vrijednosti. Kao jedan eho ili delay efekt. Postoje ljudi koji su svo ovo vrijeme bili s nama, postoje ljudi koji su vjerovali u nas, a kad se malo svrnemo unazad, u svakom od nas leži barem nekoliko dobrih misli, djela, ljudi koji su vjerovali u nas druge kad smo bili mali i kada nismo postojali na svojim pozicijama, funkcijama koje su ostale u mom životu prolazne. Svakako godi čuti vaše riječi. Ono što nas ohrabruje su riječi naših stipendistica i stipendista koji su na našoj promociji, svečanom završetku svečane konferencije koja je održana zahvaljujući suradnji sa Istarskom razvojnom agencijom u novoj zgradi coworkinga, rekli su puno, puno stvari na kojima se mi nešto stariji trebamo osvrnuti i osvrtati često u životu, a to je da na kraju dana čovjek može biti zadovoljan upravo onoliko koliko je pomogao nekome ili koliko je pomogao da se društvo osjeća bolje. To se još uvijek ne može mjeriti, ne postoje mjerne jedinice, ali zato postoji itekako onaj osjećaj ljudi s kojima se surađuje. Pa zahvalni smo na svakoj kapi i svakoj ribici u tom našem zlatnom jatu. Upravo tako, na početku sjećam se da ste rekli da jato sve više ribica i ja vjerujem da će to jato, već je poprilično veliko i lijepo plovi, vidi se onako s površine mora kako sjaji, jel tako? Slažem se s vama, kada probate staviti 21 osobu na jedno mjesto, onda vam treba prilično velika prostorija, a kada zamislite što se tek može ostvariti u sinergiji sa svim tim ljudima, onda ne možete zamisliti koja je to sinergija. Kristina, nadogradnja zlatne ribice je izuzetan projekt Zlatna kora koji ima jaku, jaku poruku i pouku, pa nekoliko riječi. Da, Zlatna kora koju smo već najavljivali kod vas u Razvojnom kodu je izložba
čiji sam ja inicijator, inače fotografa Danijela Bartulića i Marijane Banko, naših poznatih pulskih kolega, umjetnika, kojima sam iznimno zahvalna što su ustupili svoje znanje, svoj rad, talent, jer fotografije koje su bile izložene u Puli u 5. mjesecu, onda su im bile izložene i u Labinu, u Medulinu, onda u Delnicama, sad su trenutno u Rijeci iz koje će ići u Labin, ne bi bile takve kakve su na kraju ispale i ne bi izazvale tolike emocije, jer ipak netko je to trebao staviti u pravi kontekst. Netko je naše ožiljke trebao staviti u pravi kontekst, jer o ožiljcima je zapravo riječ. Mi smo ovom izložbom htjeli poručiti da ožiljci nisu bauk. Ožiljci su možda na prvu samo nešto što je zastrašujuće nekome koji ih vidi, bolno onome koji je to prošao, ali isto tako mogu biti i vaša snaga. Ja volim reći da su ožiljci mjesta na našoj koži kroz koje u nas ulazi život. Nama je dana druga šansa za život, svi imamo teške priče oko toga kako smo dobili ožiljke, preživjeli smo ih, iako nismo imali baš puno šanse, dobili smo novu šansu za život, i ja sam nekako pola svog života mišljenja da ja taj pod navodnicima dug moram vratiti društvu, osobito zato što se bavim i glazbom. Kolege, ljudi oko mene koji me slušaju, kažu da sam talentirana, pa sam onda od uvijek imala želju i taj glas iskoristiti u jednu ovakvu svrhu. Tako je i nastala pjesma Zlatna kora, koja se izuzetno nadovezuje na cijelu ovu zlatnu priču. Čućemo je naravno, ali osobno iskustvo smijemo li upravo? Naravno. Ja sam kod djete od 3 godine doživjela nesreću, baš na Veliki četvrtak, taman prije Uskrsa, u krugu svoje obitelji, kako smo živjeli na selu, radili su se stvari koje se obično rade, moji su imali životinje. Baka je grijala u velikom kotlu hranu za životinje, to su ostaci hrane, kod nas se to kaže napoj, i ja sam trčkarala oko nje, i sad, s obzirom da niko baš u tim sekundama nije bio prisutan, ne znamo točno kako sam upala u taj kotao, ali upala sam i zadobila sam opekline na 50% površine tijela, 3. i 4. stupnja, u Klajčevoj, čim su me vidjeli, rekli su roditeljima da baš i nema puno nade da ću to preživjeti. Nakon niza operacija 10 dana sam ležala na intenzivnoj, zabarikadirana, niko nije smio do mene, osim ako nije imao ono svemirsko odijelo na sebi, da se ne bi rane inficirale. I nakon mjesec dana sam izašla iz bolnice, što je doktorima bilo nevjerojatno, rekli su da sam čudo od djeteta, pa tim više nekako mislim da sam ostala živa sa razlogom da prenesem možda poruku nekome koji je prošao slično, što ne mora nužno biti opeklina. Mi smo ovaj puta se koncentrirali na opekline i slučajno je tako ispalo, ali mi smo zapravo htjeli reći bilo kakav ožiljak, znači data vam je druga šansa, pa iskoristite. Ako ste ovo preživjeli, pa što je to što ne možete? Mi ni sami ne znamo kolika je snaga u nama. Ne. I moram reći, Jakov Mariljić, Katarina Trajkovski, Marin Novak su hrabri i uspješni danas mladi ljudi koji su zaista prije svega izašli iz svoje komforne zone, i veliko im hvala na tome. Nije im bilo lako, ja sam nekako osoba od medija, navikla sam na mikrofon, na pozornicu, na svjetla. Oni nisu. I skinuti se, pokazati svoje ožiljke, znači dijelove tijela, ali nije to samo tijelo, dakle gdje su najranjiviji, pa mislim da to zahtijeva izuzetnu hrabrost i divljenje. I čestitamo im na tome, svima vama. Kristina, medicinska škola u Puli, čini mi se da je treba spomenuti. U kom kontekstu? Treba je spomenuti u nekoliko. Zar ne? Ja ću ovaj prvi dio. Najprije pozdrav svim našim mladim medicinarima. Tako je. Neki srednjoškolci, odnosno učenici medicinske škole, su stipendisti Zlatne ribice. Jedan od njih je jedan dječak, evo mislim da sam spomenuo maločas, koji je odlučio svoju stipendiju donirati Domu Ruža Petrović, koja će pak biti proslijeđena njihovoj korisnici za daljnje obrazovanje. Tako da, evo, drago mi je da smo zapravo postigli krajnji cilj Zlatne kore i Zlatne ribice, a to je da empatiju i da humanost prenesemo na one koji će možda sutra donositi odluke. Evo, ovo je baš najbolji primjer toga. Svaka čast. A, čula sam, ili čini mi se da je i ravnatelj napravio jedan izuzetan potez.
za pohvalu. Tako je, ravnatelj medicinske škole, gospodin Ivan Žagar, odlučio je svoju naknadu vijećničku donirati za buduće stipendije. Sretni smo jer puno ljudi se u našem društvu aktiviralo. Stvarno imamo divne ljude oko nas i mislim da je to svakako primjer za pohvalu. U tijeku ove naše aktivnosti koje smo do sada imali, i mi sami kao organizatori imali smo jako puno momenata koji su djelovali kao da su u nekoj knjizi koja je tek na samom početku, ali već kad pročitate prvu rečenicu, zaljubite se na prvi pogled. Nije uvijek jednostavno, naravno, neki puta knjiga stoji dosta vremena nepročitana, pa se onda opet vratimo. I najvažnije možda u svim tim trenucima, sve ljude koji bi htjeli surađivati s nama, vrata su uvijek otvorena. Možda je čudna konotacija akvari zlatnih ribica vam je uvijek na raspolaganju, ali da, stvarno to je tako jer mi živimo i članice i članovi smo dionici jednog društva, a to društvo u budućnosti, ona koje se razvija, treba težiti ne samo društvu znanja, što je primarna funkcija sveučilišta, nego isto tako podupiranju umjetnosti, podupiranju svih onih lijepih stvari bez kojih jedno društvo ne može ići naprijed. Danas smo svjedoci da u ovom užurbanom vremenu praktički niko nema vremena ni za što, pa je tako isto i s nama slučaj. Jer nekako te više cijene ako kažeš nema vremena, onda si vjerojatno heroj dana. Međutim, ako nekom kažeš ne, evo, oslobodio sam svoj dio rasporeda za tebe, onda je ljudima čudno kako to imaš vremena za njih. Vratio bih se na onu misao koju smo rekli na početku emisije, a to je da je u nekom trenutku vremena neko nekada mislio i na nas i mi smo nekada imali podršku od nekoga i to vrijedi za svih koji nas sada slušaju i vrijeme je samo zapitati se koji je to trigger koji će onda nas motivirati da isto tako pomognemo nekome. Pa ne mora to biti nikakva posebna aktivnost, jednostavno možete se nekome nasmijati, krenimo s time. Najlakše je kad krenete vraćati se u neku formu, onda krećete sa laganim vježbama. Tako da vjerujem da ćemo isto izdati uskoro nekakvu aktivnost za buduće zlatne ribice, krenut ćemo sa laganim aktivnostima, to je osmijeh. A ja bih se samo evo možda referirala na ovo što je Sven rekao, kad krenete čitati knjigu, jedna lijepa knjiga gdje se već zaljubite na prvi pogled. Bili smo na primanju kod župana koji isto rekao jednu zanimljivu stvar koju ja zapravo i govorim kad je o zlatnim ribicama riječ. Ništa ne ide na mišiće, ništa ne ide na silu. Ovo je jedna priča u kojoj je zaista od prvog dana sve išlo tako nekako lagano. I to je samo pokazatelj koliko je kad imate oko sebe prave ljude, kad imate toliko pozitivne energije, ne samo prave ljude, bi rekla izuzetne ljude u ovom slučaju, kao što je Jasna Vekić, kao što je Sven Marišić, Lorena Lazarić Stefanović, Mirej Barbić iz Crvenog križa. I Kristina Ivković. Zaista, onda stvari idu lagano. I ne samo to, nego to je i snaga tima, što uvijek volim napomenuti, jer da je meni netko prije godinu dana rekao, kad sam ja intervjuirala u ulozi novinarke Svena povodom njegove prve zlatne medalje u Nürnbergu na IENI, da mi je rekao, ali sljedeće godine ćeš ti biti jedna od dobitnika iste te zlatne medalje. Ja bih mu rekla ja i inovacije u istoj rečenici. Mm-hmm. Odakle? Ali evo, snagom tima ja sam također na popisu dobitnika ove godine u Nürnbergu. Tako da snaga tima, ne morate sve sami. Ako mislite da nešto ne možete, ja sam mislila da zlatna kora neće preći granice Pule, ali zbog tima, eto, gdje smo završili. Također vrijedi spomenuti i rad moje drage i poštovane diplomantice Lee Buljubašić-Franković, koja u sklopu svoje diplomske aktivnosti istraživanja rada radi na modelu koji je u sklopu jednog puno šireg i većeg projekta. To je svojevrsni nastavak zlatne kore, gdje ćemo onda ono što je bilo zapisano svjetlom na fotografiji prebaciti u virtualni 3D prostor. Pa koristim onda priliku isto tako možda za motivaciju svim ostalim studentima, studenticama koji možda žele se pridružiti, pokrenuti nešto slično. Naša vrata, pa makar i vrata akvarija, su vam uvijek otvorena. Mi smo ovdje i da, citirat ću Kristinu, stvarno snaga zajedništva je, mislim, taj ključni sastojak tog jednog dobrog jela, pa bila to maneštra s bobići ili neko drugo jelo, to je u svakom slučaju nebitno, dogod je jelo ukusno i dogod su ljudi za stolom siti. Šta beli i sretni. Šta beli. Da, da.
Evo, ja ću samo završiti s jednom izrekom, a ona se odnosi na sve vas, odnosno na sve ljude poput vas. People with a great passion can make the impossible happen. Pa složilo bi se. Jako lijepo rečeno, da. S obzirom da je moja prva misao bila kad ste vi, Tatjana, rekli da ćete završiti s jednom porukom, pogledali ste mobitel, ja sam mislio da mi je parking istekao. U svakom slučaju nama strasti ne fali. Apsolutno. Hvala vam puno što ste došli. Puno sreće, uspjeha vam želim i dalje i zarazite sve. Sve. Hvala puno, Tatjana. Nek nam je mirno more, jel tako? Mirno more. Hvala i pozdrav posadi broda. Lijep pozdrav. Nosite kroz dan, a i osjećam da si bezvrijedan. I kako ti je potpuno stran život koji je za tebe izabran. Slatna je kora života, zar nije u tome tvoja ljepota. Ne zakidaj svijet svojih mana, tvoja rana neće biti strahu hrana. Zato paže ožujci, rezovi i bole, slave život, zato slavimo heroje. Novo rađanje, novo platno, nove slike, jer znam da nisu svima dane druge prilike. Ne treba mi filter, ne treba mi maska, Bog kroz vrijeme ostane slaka. Milijun priča od plamena i vatre, ma neću, ne dam da me ogan satre. Zašto i ja, o zašto pitaš se, svakome njegoviš najtežije. Neću ja, poželiš biti, ma neću se valjda, neću cijeli život kriti. Te to važe, ožujci, rezovi i bore, slave život, zato slavimo heroje. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.